tradicí, v tradícii. Dobar dan svima. Dakle, mi smo ovdje pred kućom koja je jedna od prvih kuća, ne jedna od prvih, nego prva kuća podignuta u ovom dijelu Gline. I zaštićen je spomenik kulture u ovome gradu. Uredili smo je i obnovili smo je onoliko koliko je neophodno da bi ovdje bilo sjedište Srpskog narodnog vijeća za ovaj dio Banije, u kojem će se pružati pravna pomoć, u kojem će se pružati socijalno-humanitarna pomoć i o kojem će se provoditi, razvijati i prikupljati neophodni podaci za obnovu i za razvoj ovoga područja. Uz to, ovdje će biti sjedište pod odbora Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, koje društvo je 1944. godine ovdje u ovom gradu, u hotelu Kasina, osnovano i bila prva i osnivačka skupština. Dakle, mi smo na jednom povijesnom mjestu i istovremeno u jednom povijesnom trenutku. Trenutku u kojem nakon dana i tjedana razaranja i patnji sada zapravo krećemo u smjeru obnove i u smjeru stvaranja novoga koncepta razvitka i novoga koncepta življenja na prostoru Sisačko-moslavačke i Karlovačke županije.